Hrvatska snažno osuđuje ovo ubojstvo pripadnika kosovskih policijskih snaga od strane naoružanih skupina koje su bile tako opremljene da je bilo jasno da je to bila unaprijed planirana operacija, jer sa takvim vrstom opreme i tim brojem ljudi ne ide se tamo slučajno. Što se tiče reakcije, smatramo da je ovakav ozbiljan incident prije svega signal da postoje snage koje žele destabilizirati situaciju na Kosovu, odnose između Srbije i Kosova, destabilizirati situaciju na prostoru jugoistoka Europe. Ne možemo to gledati van šireg geopolitičkog konteksta u kojem živimo danas. Istodobno, reakcija međunarodne zajednice, i tu mislim i na Europsku uniju, i na NATO, i na KFOR, i na različite međunarodne predstavnike koji djeluju na Kosovu, treba biti jasna i čvrsta, podržati prije svega institucije Kosova, jer radi se o kosovskom teritoriju, i s druge strane učiniti maksimalan napor da se spriječi bilo kakva eskalacija iz te strane u poruke koje smo čuli od ključnih globalnih aktera koje su jasno upućene Srbiji o tome da se povuku snage srpske vojske čije se kretanje zabilježilo prema granici sa Kosovom, govore o tome da je međunarodna zajednica zainteresirana itekako za mir, za normalizaciju, za deeskalaciju, za nastavak procesa razgovora koji se vode pod okriljem Europske unije već dulje vremena. I s te strane ovo vaše referiranje na nekoliko zemalja, mislim da su to za sada samo neki neformalni odjeci razgovora, ali to prije svega ovome što mi znamo se odnosi na moguće mjere koje Europska komisija može i samostalno donositi bez država članica Europske unije, a riječ je o provedbi određenih programa, kao što su iste takve mjere bile donesene i u vezi samoga Kosova prije nekoliko mjeseci. Prema tome, šira rasprava, temeljita analiza tek slijedi. Naši ministri vanjskih poslova su danas okupili, krenuli su u Kijev, a siguran sam da će ova tema biti jedna od tema o kojoj ćemo raspravljati u regionalnim formatima, isto tako i na političkoj razini, nego vjerojatno neformalno već i ovoga tjedna, kada ćemo biti u Granadi na sastanku Europske političke zajednice i neformalnom sastanku Europskog vijeća.